Pozdrav, ja sam Lara Zobanović iz Infozone, a Infozona se zajedno sa ostalim udrugama također uključila u akciju Hrvatska volontira. Ovogodišnja Hrvatska volontira provodi se 15. godinu za redom i odabrali smo temu volontiranja u digitalno doba. Danas smo pomagali umirovljenicima sa osnovnim funkcijama ovih pametnih telefona i pomagali smo im da se snađu i da se upoznaju sa tim osnovama. Radi se o projektu PRIKA, odnosno o pružanju besplatnog psihološkog savjetovanja za mlade ljude. Želimo mladim osobama koje se nose sa svakidašnjim problemima i onim za koje možda i smatraju da su nesvakidašnji, da mogu imati svoga prijatelja, odnosno priku kojem se mogu obratiti, koji će ih anonimno poslušati i dati stručne savjete. Mi smo tete i barbe pričalice iz Pule, te smo danas u današnjoj volonterskoj akciji Hrvatska volontira, sada digitalno, snimili video o korištenju digitalnih alata koji nam pomažu kod volontiranja, a koji ćemo prikazivati na pripremnim seminarima za buduće tete i barbe pričalice. Nalazimo se ispred osnovne škole Lučac i ja osobno predstavljam volonterski klub Lučac kao njegov koordinator i mogu reći da naš Luški šušur ne bi bio organiziran da ne postoji online volontiranje. Veliki broj pripremnih aktivnosti je zahvaljujući mogućnosti da imamo online volontiranje, odnosno da se dogovaramo preko različitih društvenih mreža, da pišemo si poruke, pišemo mailove, na različite načine se na takav način dogovaramo. Htio sam postati volonter jer sam vidio kako to drugi rade pa sam to htio probati i onda mi se to svidjelo. Najviše mi se sviđa kod volontiranja što pomažem drugima. Prvi dan kampanje imali smo edukaciju u Udruzi invalida rada Zagreba i naša je volonterka Ema napravila popratne objave, storije, web članke i generalnu digitalnu promociju kako bi došlo do što većeg broja ljudi. Danas smo došli educirati starije osobe o digitalnim alatima. Mi se bavimo promicanjem inkluzije, također imamo našu aplikaciju koja je namijenjena za osobe s invaliditetom. Volonteri su uz koordinaciju djelatnika udruge nekoliko dana radili, a da nisu uvijek morali biti u prostorijama udruge, što je zaista prednost digitalnog volontiranja koje nastojimo zaista implementirati u svakodnevni rad. Ja sam Marija, volontiram već 15 godina i to radim iz ljubavi prema volontiranju i pomaganju drugima. Već dugi niz godina volontiram u civilnom sektoru, u nezavisnoj kulturi, u radu sa mladima. Ja sam Anja, učenica sa srednje škole i volontiram u Gradskom društvu Crvenog križa Sisak. Volontiram zato što time usvajam nove vještine, upoznam nove ljude i time mogu pomagati drugima i poučavati. Ja sam Spomenko, ja sam volonter već dugi niz godina, oko 20. Volonter sam građanske inicijative Moj grad Sisak i pozivam vas sve da se uključite u projekt Volontiramo zajedno, jer volontiranjem svijet postaje bolje mjesto. Hvala vam puno.
Danas smo ovdje s vama kako bi pričala o jednoj zanimljivoj temi koja mislim da je za vas mlade posebno interesantna. Mi se dosta bavimo tako sa tim nekim digitalnim stvarima jer ja sam usmjeravamo tako da Mislim da je volontiranje važno kako bi upoznali nove ljude, kako bi naučili pričati možda drugi jezik, da bi mogli pomoći jedni drugima, te da nam bude ljepše i da svi se družimo. My experience in this Croatian elderly home was very educational because I got to, first of all, do gardening, which I never did before, and also get to meet locals, understand more about their culture and what they do here in the elderly home, and I'm really happy that I was able to help them out with some chores that they had to do here. Hrvatska volontira